Preuzvišeni nadbiskupe Tomo, biskupe Marko, dragi rektore, dragi vicerektore, oče duhovniče, braćo svećenici, redovnici, sestre redovnice, poštovani dragi studenti i studentice, dragi Božji narode. Slavimo 6. uskrsnu nedjelju. Misna čitanja, kao ostalom i čitanja svih ovih dana od svetkovine Uskrsa, jednako radilo se o nedjeljnim ili svagdanjim, u ozračju uskrsne radosti donose nam predivne tekstove kojima je u središtu Isusova poruka jedinstva i ljubavi. Bolje kazano, jedinstva u ljubavi, što su ulomci iz Evanđelja, te kako je tu poruku živjela prva crkva, što čitamo u ulomcima iz dijela apostolskih. I danas, kako u drugom čitanju prva Ivanova poslanica, tako i u Evanđelju, opet apostol ljubavi, čitamo divne retke poziva da budemo osobe ljubavi, po uzoru na Isusa, čija je ljubav bezgranična, koji nam je na križu dao najveći dokaz ljubavi i pozvao nas da ostanemo u njegovoj ljubavi. Kako? Držeći njegove zapovjedi. Plod takve ljubavi je radost. To sam vam govorio, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. No, draga moja braćo i sestre, koliko me god poruke današnjeg Evanđelja i prve Ivanove poslanice pozivale da nastavim razmišljati i govoriti o ljubavi, ipak, čitajući današnja čitanja po redu, kako je to crkva posložila, nisam se mogao otrgnuti od onoga što mi se prvo urezalo u misao. A to su Petrove riječi Korneliju, koji je pred njim pao na koljena. Reče mu Petar: ustani, i ja sam samo čovjek. Ovo Petrovo priznanje poziva nas da nakratko promotrimo što je to čovjek u sebi, svjesno odstupajući od raznih definicija kako filozofije, tako i teologije. Naime, svima je poznato da je puno toga rečeno o čovjeku. Razni znanstvenici, pjesnici, umjetnici na svim razinama pokušali su ne samo opisati čovjeka i uzveličati njegovo dostojanstvo i moć. I nijedan nije uspio izreći o čovjeku ništa ispravnije i potpunije od nadahnutih pisaca knjige Postanka i 8. psalma. Dok u knjizi Postanka čitamo da je čovjek slika Božja, na svoju sliku stvori Bog čovjeka, čime se ukazuje na usku povezanost čovjeka i Boga, da je čovjek Božja prisutnost u stvorenom svijetu. Dotle se psalmista pita: što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječji te ga pohađaš? Te u sljedećim recima predstavlja čovjeka kao maloga Boga. Ti ga učini malo manjim od Boga. U Septuaginti čitamo malo manjim od anđela. Slavom i sjajem njega okruni. Vlast mu dade na dijelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži, ovce i svakolika goveda, i zvijeri poslije tome, ptice nebeske i ribe morske, i što god prolazi stazama morskim. Ti ga učini malo manjim od Boga. Hoće reći da ga Bog učini malo manjim od sebe, da iz njegova bića na neki način zrače Bogu vlastiti atributi, da on u sebi nosi Božju sliku, da je on Božji duh na zemlji. Posjetiš se kratko na dostojanstvo čovjeka na kojega je sam Bog uzdignuo, vratimo se sada u ponovno ulomku iz današnjega prvoga biblijskog čitanja i ponovimo još jednom Petru: i ja sam samo čovjek. Koliko je sam Petar sebe spoznao, koliko mu je koristila lekcija s posljednje večere, bolje kazano u Kajfinu dvoru,
kada je sam sebe usporio, kad se njegova hrabrost slomila poput trule trske. U ovom dijelu njegova javnog djelovanja još je rano reći. Naime, očitovat će se Petar i još koji put nakon ovoga u svojoj ljudskoj slabosti. Trebalo mu je puno vremena i kušnja da postane ono što jest i što mi danas slavimo i čime se nadahnijemo. Čovjek, slika Boga živoga bez ljage, Hristov vikar na zemlji, čovjek svjestan velike Božje ljubavi, ali i vlastite nedosljednosti. Idi od mene, Gospodine, grešan sam čovjek. I dok promatramo Petra, od ribara Genezareskog jezera do ribara ljudi, sve njegove uspone i padove, uznositosti i poniznosti, u tim istim stanjima motrimo i crkvu, kako u povijesti, tako i današnjosti. Crkvu koja je, dok je zagledana u Krista, kadra poput Petra i po moru hodati, ali i crkvu, kada svoj pogled pomakne s Krista, postaje sirotica koja tone i da bi se spasila sa stolova zemaljskih bogataša na koljenima moli za mrvice.